Emir je bio sretno dijete. Nije imao nikakvih problema. Obdukcija je pokazala da su smrtne posljedice nastale uslijed pada. A koje škole je išao? International School, bro. Moj sin isto ide u tu školu. Znaš kako će nam spot biti, mama? Vrh. BK, najjači u BK. Samoubistvo, dječaci. Nedoliko pederčić, onako priličan kloc. Dino! Ima, prestan sve racionalizovati. Mi smo Bosna. Ti i tvoji roditelji, vi ste jedna zajednica. Nismo zajednica, razvode se. Ja si rekao da su tebe i Emira zlostavljali flašom. Evo, imena silovatelja. Hoću da znam, jesi li ikad dotakao to dijete? Poznavao preminulog Emira Halilović? Ne. Dino, možda probaš s ovom kolačicom? To je bila zajebancija, mama, ja stvarno nisam. Dino, slagao si me. Ne vjerujem što. Dino! Moj novi spot ima 1000 lajkova jer svi hoće da vide šta je to monstrum. Govori loše o ženama jer si ga ti povrijedila. To od tebe boli. Ovom zemljom vladaju političke pseudoelite. A baba ništa ne vjeruje. Ova zemlja je napravljena da bi kriminalcima bilo dobro. Znate li vi kako ovo izgleda u javnosti? Ja ne radim po nalogu javnosti. Nera! Ja sam ti rekao, nikad nismo nikom. Ja mu vjerujem. Ja vjerujem činjenicama.